Više od 135 godina EBOT je sinonim za znanost i inovacije. Našim tehnologijama omogućujemo bolju budućnost i nove mogućnosti za zdravlje ljudi. Više od 115.000 profesionalaca u 6 divizija i u 160 zemalja diljem svijeta svakodnevno radi na tehnološkim i znanstvenim rješenjima koja svijet čine boljim mjestom. Osmišljen da jednostavnošću primjene bude dostupan što većem broju korisnika, Freestyle Libre sustav donio je revoluciju u skrbi šećerne bolesti. Freestyle Libre sustav 2022. proglašen je najboljom medicinskom tehnologijom u proteklih 50 godina. S našim Freestyle Libre sustavom danas živi više od 4 milijuna oboljelih u 60 zemalja svijeta. No, Freestyle Libre je puno više od uređaja za mjerenje glukoze. S Freestyle Libre sustavom postižemo bolju kontrolu glikemije, što dovodi do boljih ishoda liječenja. Vjerujući kako tehnologija u zdravstvu mora služiti višoj svrsi, razvili smo Freestyle Libre digitalni ekosustav, virtualnu zdravstvenu platformu. Osim što oboljeli glukozu mogu mjeriti pametnim telefonom, očitani podaci automatski se dijele u LibreView, namijenjenom zdravstvenim djelatnicima. Prikazani grafovi očitanja vrijednosti glukoze omogućuju još dublji uvid u kretanje glukoze, informacije o hiper- ili hipoglikemiji, te su podloga za donošenje informiranih odluka o promjenama i unapređenju terapije. Nastavljamo naš pionirski pristup u razvoju interoperabilnosti. Partnerstvo s tvrtkama proizvođačima inzulina i inzulinskih pumpi omogućilo je integraciju podataka, a oboljelima od šećerne bolesti jednostavniju i dugotrajnu kontrolu bolesti. Učinkovitost Freestyle Libre sustava potvrđena je i brojnim znanstvenim studijama. Kako bi sve ove inovacije stizale u ruke onih kojima su one najpotrebnije, 14 članova ADC tima u Hrvatskoj svakodnevno radi na interakciji i edukaciji osoba oboljelih od šećerne bolesti. Kontinuirano radimo i na online edukacijama, webinarima, na kojima je do danas sudjelovalo preko 4000 korisnika i članova njihovih obitelji. EBOT-ova služba za besplatnu korisničku podršku dostupna je od ponedjeljka do petka, između 8 i 16, a odgovore na pitanja pružit će i liječnicima, dijabetolozima i drugim zdravstvenim djelatnicima. Iskorak smo napravili i kroz pokretanje stručnog časopisa Senzor o novitetima u svijetu medicinske tehnologije. Samo onda kad smo zdravi možemo otključati sve naše potencijale. Pridružite nam se u istraživanju mogućnosti kojima živote možemo učiniti boljim.